sin nekadašnje najveće zvijezde Paname, Ricardo Filip, siguran. 1-0, 41 minuta. Inače, njegov otac se na isto tako koji je tamo i 11. igrao nogomet, ima 75 nastupa, Panama u 10 pogodaka. Polu špica kao i sin i su bili ljevaci, odnosno još uvijek je ljevak ovaj je mladi sin koji je 2000. Druga lopta na Bernala, neće dobiti ovu. Bernala, kriva predaja. Uzima loptu Trigos, Santiago Trigos. Čaj i evo zbunjenost obrane Paname, otišao u prazno vrat. Ostati bez lopte, prilika za Meksiko sada da otvori kontranapad. Čaj Galdamesa, crvene da se otvori kontranapad, dosta prostora, ovo bi mogla biti dobra lopta, Bernal, Bernal, 2-0, Jose Bernal, kontranapad, Bernala, Edvarda, Denja, na ovu desnu stranu, a tu je Jose Bernal, koliko puta je već, da vidimo još jednom. Kriva predaja i odlična, odlična lopta, ovdje zaleđa nema, sjajno otrčavanje Bernala, lagana varka i onda, pored nema Hektora Olguina, prolazi lopta u mrežu za Panama 2, Meksiko 0. Pokušaj ostavljanja lopte, prekršaj. Bili su to Meksikanci zaprijetiti, ali mislim da je... Da vidimo još jednom tu situaciju. Da, ovdje je igrač s brojem 16, je taj Garcia. Hoće li Lenis odigrati? Ovdje je Lenis! Još jednom ispucano na pamet. Alvarado nije došao do lopte, promašili ovdje stoperi Meksika i kada sam očekivao Lenisovu asistenciju, on je odlučio to sam završiti i Panama 3, Meksiko 0. Sjajno, sjajno, pogođeno, vidjelo se to gađao. Nema mu se što prigovoriti. Aurelien, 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 udarac i gol! To je sada napad. Nitko ga nije ozbiljno shvatio i 4-0. Dva vuče, niko da izađe na njega. Što će drugo nego opaliti iz 25 metara i bliži kut vratara. Evo ovakav sličan pogodak je zabio Bruno Petković protiv Nizozemaca. Prilika za Meksiko. Flores, evo ga! Jednog, evo jednog. 4-1. Mamčica spasa da se može ovdje nešto zbiljnije dogoditi. Jako lijepo, Hurado ovdje na krive nozi uhvatio Pere. Nije ušao u blok na vrijeme, Christopher Craigwell kao da nije očekivao šut i... To reći, lijep, lijep pogodak.